izbornik kakve smo prije imali. Ne samo mi, nego i sve evropske nogometne reprezentacije. Naime, on je i rock autor, pa je napisao navijačku pjesmu za Evropsko prvenstvo za navijače hrvatske reprezentacije, pjesmu Vatreno ludilo, koja ima sve elemente da postane i navijačkom himnom. U tekstu pjesme želio je naglasiti kontinuitet uspješnosti hrvatske reprezentacije, naglašavajući treće mjesto na svjetskom prvenstvu u Francuskoj 98. Ja pišući taj tekst htio sam da bude onako jednostavan, a da se pozovemo, jer je izgodno što je prošlo točno 10 godina od tog najvećeg uspjeha, nakon toga je bilo fenomenalno u kvalifikacijama, pogotovo kod Krančara. Međutim, na ovim velikim prvenstvima mi od trećeg mjesta nismo prošli tu grupu i to nas Hrvate boli. Zbog toga smo tužni, to su tako da je ta pjesma je, mislim, ne znam ko bi napisao pjesmu gdje se gadi prije, ali sad ćemo mi kao sredi stvar, ne, zašto. Uostalom, i Slaven je bio sa Slovenom Kukom, jedan od bitnih igrača koji je pridonio bronci u Francuskoj 98. Danas je u ulozi izbornika. On ujedinjuje i on je užasno bitan za cijelu svijest nacije i za njeno ponašanje i za sve, i zato je taj postao tako odgovoran i zato je to tako dobro kad ide dobro. Nadajmo se najboljem u Austriji, bez obzira na to što je nogomet veoma nepredvidljiv. I unatoč tomu, Vatreno ludilo, dobar je poticaj.